Draga djeco, dječja televizija bila je u Slatini, prekrasnom slavonskom gradiću, a u njega su nas pozvali klinci iz vrtića Suncokret. Što su nam pripremili, pogledajmo u sljedećem prilogu. U dječjem vrtiću Suncokret dočekalo nas je mnogo vesele, zaigrane djece. Ovim mališanima odlazak u vrtić Suncokret pravi je užitak. Bave se raznim aktivnostima. Igramo se, pjevamo, učimo engleski. U igri provode najviše vremena. Svatko ima svoju omiljenu igračku, a djeca se zabavljaju na različite načine. Za kockama, autima i kad bojam, to je najljepše. Mnoga djeca vole bojati i stvarati lijepe šarene slike. No kad su uzeli kist u ruke, ovi su nas mališani jako iznenadili. Nisu slikali po papiru, kako se to obično radi. Crtam. Po čemu? Po majici. Crtam Suncokret. A na čemu to crtaš? Na majici. Sa specijalnim bojama djeca su sama po želji ukrašavala svoje majice. Voće u zdjelici, cvijeće. Za tren su bijele majice bile ukrašene veselim dječjim crtežima. Mališani su ponosno pokazivali majice koje su sami osmislili. Sigurni smo da će ih s veseljem i oblačiti. Osim slikanja po majici, ovi mališani imaju još jednu zanimljivu aktivnost. Bave se recikliranjem papira. To je postupak u kojem od papira, koji nam više nije potreban, radimo novi papir koji opet možemo koristiti. Mališani su nam objasnili što to treba napraviti od starog papira da bi se dobio novi. Moraš ga izrezati, metiti u vodu i onda izmiksati. Nakon toga smjesu koju smo dobili stavimo u sito da bi ju izravnali i dobro ocijedili. Kada se posuši, dobili smo potpuno novi papir, veselih boja koje možemo ponovno koristiti. Mališani su uživali stvarajući novi papir na kojem će moći crtati svoje lijepe crteže. Moram priznati da su me mališani iz Slatine zaista oduševili. Od njih sam saznala da se osim po papiru crtati može i po odjeći. Ali moram vam napomenuti da se po odjeći smije slikati samo sa specijalnim bojama. Osim toga, po prvi put sam vidjela kako se reciklira papir. Bilo je to zaista nezaboravno iskustvo. Zahvalila sam mališanima dječjeg vrtića Suncokret što su me pozvali da ih posjetim. Pozdrav gledateljima dječje televizije Slatine.